Ljubica i Andrija Bošnjak iz Branjinog Vrha prije nekoliko godina odlučili su pokrenuti vlastitu proizvodnju domaćih proizvoda. Na ideju o osnivanju svoga malog obiteljskog gospodarstva, Ljubica je došla nakon što je postala tehnološki višak na svome poslu 2006. godine. Sve je započelo prijavom na predavanje o plasteničkom uzgoju povrća i cvijeća. Obitelj Bošnjak posjetili smo na njihovom imanju te saznali nešto više o pripremi zimnice, uzgoju voća i povrća koji su temelji njihove proizvodnje te drugim ukusnim delicijama s potpisom ove obitelji. OPG Bošnjak, bavimo se plasteničkom uzgojem povrća i na otvorenom. To što obrađujemo i privredimo, dobijemo gotovo povrće, vrlo se trudimo da nešto prodamo u svježem stanju, jedan postotak nekoji, a veći dio se prerađuje u domaću zimnicu. Na prvom mjestu bi naglasila ajvar koji vrlo rado kupuju. Kupci koji su već kupili kod nas vraćaju se i uglavnom ajvar je najpoznatiji i pekmez od plavih šljiva, a ove godine smo se pojavili sa pekmezom od buče sa limunom, narandžom i džumbirom. Ali uz to smo još malo druge okuse dodali, lavandu, cimet, vaniliju, znači to su tri okusa. Tu se može naći još začinska paprika, pekmezi osim buče, od sveg voća, kako god koje voće pristiže, trudimo se to voće preraditi, nešto u džem, a veći dio u pekmez. Pekmezi su ipak oni tradicijski za ove prostore, tako da čak pekmez od plavih šljiva pakujemo u čupiće. To je baš ono pravo tradicijsko, kako su nekad naši stari radili, spremili u čupove i zapekli u krušnoj peći, čak imamo i svoju malu krušnu peć u kojoj isto to tako na taj način priređujemo. Slatkovodnu ribu pripremamo koja je lovljena u Dunavu ili Dravi. Nju očistimo, odimimo jedan dim i pečemo u suncokretovom ulju 12 sati. Radimo domaću zimnicu, znači kisele krastavce, papriku. Naglasit ću za papriku da je više proizvoda od paprike. Ima paprika na medu, paprika na ulju. Paprika punjena sa kozjim dimljenim sirom u bučinom ili u maslinovom ulju. Paprika punjena s kupusom, cvjetačom. Znači to su ti proizvodi što se tiče samo isključivo paprike. Od slatkog radimo i kompote. Od prvog voća do zadnjeg, ovog trenutka tu imam dunju. Dunja je sa medom ili sa šećerom, a ovo je šljiva kompot u crnom vinu. Nešto malo likera se radi, znači od višanja na tradicijski način. Radim još pelinkovac, orahovac i liker od dunje. Kvalitetne i korisne biljke koje se primjenjuju za čajeve, ja to priredim i u pekmeze, tako da ima i u marelici, ima s mentom, lavandom ili sa žalfijom pekmez. Ružmarinom je breskva, plava šljiva je sa cimetom, sa šećerom, bez šećera, ciklom i čokoladom. Iako je gospođa Ljubica glavna i odgovorna, njezin suprug Andrija glavni je za dekoracije i osmišljavanje. Uz ovaj izniman talent, Andrija se bavi slikarstvom koje je zavolio još kao osnovnoškolac. Hobi je to kojim se bavi cijeli život, slike kaže rado poklanja, ali uvijek se nađe i pokoj kupac. Oslikava sve motive iz Baranje i vezano za nju, a osim slikanja izrađuje unikatne suvenire. Od 64. bavim sa slikarstvom, ovaj iz osnovnih škola, kao amater, tako da Baranja je neiscrpljiva tema koja nas okružuje i tako da imamo što pokazati iz prošlosti i budućnost. Uz velike ambicije i ljubavi prema tradiciji, Bošnjakovi su danas sa svojim proizvodima, domaćom zimnicom, prepoznatljivi i rado viđeni na raznim manifestacijama i sajmovima diljem Baranje, ali i šire.